Predsjednički izbori u 4. D razredu. Predsjednički kandidati službeno objavili svoje kandidature. Ove godine nas je ugodno iznenadila činjenica da od ukupno 8 predsjedničkih kandidata 2 su učenika i čak 6 A kakav je bio odaziv, javlja nam uživo naš David Novogradec. Uživo s izbornih mjesta 1.20. Kao što možete vidjeti iza mene, izborno povjerenstvo ima puno ruka posla jer je ove godine odaziv birača 100%. Pod mene se nalaze svi predsjednički kandidati. Dobar dan. Kako se osjećam se nervozno i uzbuđeno i zanima me ko će postati predsjednik ili predsjednica. Za što ćete se najviše zalagati ako vas izaberemo? Najviše ću se zalagati da ispunim ono što sam obećala. Dobar dan. Kako se osjećate? Osjećam se jako napeto, imam veliku tremu i srce mi jako lupa i baš sam nervozna. Za što ćete se najviše zalagati ako vas izaberemo? Najviše ću se zalagati za kreativnu radionicu koju sam osmislila, koja bi se održavala putem recikliranja. Hvala vam i doviđenja. Hvala, doviđenja. Dakle, mi sada otvaramo izbornu kutiju i prebrojavamo glasove, pa ajde krenuti. Gospodine Saša, hvala. Izvolite, gospodine Andrušo. Izvolite. I otvaramo glasove. Gospodine Saša, jeste li spremni? Da. Utrka je tjesna. Trenutno u vodstvu je Franko Kozić, a odmah iza njega je, kao što možete vidjeti, Klara Odeljan i Lea Tudić. Privremeni rezultati su stigli. U tijeku je provjeravanje glasova s promatračima. Odeljan, 1, 2. Vera u razvoju je fantastična. Slavi se i čestita. Čestitam predsjedniče, Hvala svima vama koji su glasali za mene i želim da budete sretni što sam na predsjednici. Da.